Predsednik Jedinstvene Srbije i šef poslaničke grupe Jedinstvene Srbije u Srpskom parlamentu Dragan Marković Palma razgovarao je u Sofiji sa narodnim poslanikom i predsjednikom gradske organizacije Bugarske socijalističke partije za Sofiju kao Janom Pargofom, predsjednikom Bugarskog antifašističkog saveza za grad Sofiju Borisom Cvetkovim, kao i odbornikom socijalističke partije Bugarske u parlamentu Sofije Nikolajem Conkovim. Sastanku su prisustvovali predsjednik opštine Kovačevci Vasilije Stanimirov i načelnik Pomoravskog okruga i predsjednik Pomoravskog okružnog i gradskog odbora SPS-a za Jagodinu Goran Milosavljević. Marković je poručio opoziciji u Srbiji da se ugleda na bugarsku opoziciju koju predvodi Socijalistička partija Bugarske, a koja se bori idejom i programom, a ne nasiljem. Mi smo razgovarali o nekoliko tema. Nije govorili za nekoliko temi. Moje najvažnije pitanje je bilo za poslanike Socijalističke partije u Bugarskom parlamentu. Moje najvažan vopros bez zaposlenicite na Socijalistička partija na Bulgariju parlamenta. Kao opozicijona partija, najveća opozicijona partija u Bugarskom parlamentu. Kato najgoljama opozicijona partija u Bugarski parlament. I pitao sam ih šta rade oni kao opozicija u Bugarskoj i u parlamentu. I ih popitah kako pravio te kato opozicija u parlamenta u Bulgariju. Rekli su mi da rade, da se bore za građane. Te mi kazaka će se borijat za građanite. Da žele da predstave svoj program i da taj program koji oni predstavljaju. I će iskat da predstavljat programata si i će tazi programa koji to te predstavljavat. Ne smeta nikom. Tja ne preči na nikoj. I moj zaključak je da opozicija u Bugarskom parlamentu drastično se razlikuje od opozicije u Srpskom parlamentu, jer Socijalistička partija Bugarske je najveća partija opoziciona u parlamentu i takmiči se, odnosno bore se boljim idejama i programom koji oni nude građanima Bugarske. Šta radi srpska opozicija? Srpska opozicija nema program. Srpska opozicija tuče žene, ulazi u državne institucije kao što je RTS testerom, ruše ono što se pravi u Beogradu i šalju veoma ružnu sliku i sve vreme govore kako ne postoji i nema slobode medija, što nije tačno. Bugarska opozicija, Socijalistička partija u parlamentu je uvek, zato što se sednica Bugarske skupštine prenosi direktno kao sednica Srpskog parlamenta i tu mogu poslanici da govore šta god žele, da pitaju, da postavljaju pitanja. Naša opozicija bojkotuje parlament iz meni poznatih razloga. Zašto? Zato što vanparlamentarna opozicija ucenjuje parlamentarnu opoziciju da izađe iz parlamenta, jer jedni bez drugih ne mogu da pređu cenzus. I traže odlaganje izbora, a ja mislim i ne samo što mislim, čuo sam od poslanika Socijalističke partije Bugarske i predsednika Socijalističke partije Gradskog odbora Sofije, da oni jedva čekaju da neko kaže da će raspisati izbore, da izađu na izbore, pokažu svoj program i građani odlučuju za koga će glasati. Tako da, jednostavno, eto, ja bih predložio srpskoj opoziciji da dođe u Bugarsku, da razgovara sa bugarskom opozicijom i na jedan civilizovani način, kako to radi bugarska opozicija, koristi srpsku opoziciju u srpskom parlamentu. Srpska opozicija je bila na vlasti, većina tih partija, i da kažu šta su radili za vreme dok su bili na vlasti, gde su ti njihovi prijatelji stečeni za vreme njihovih funkcija. Ne možemo da čujemo ni jednu poruku, niti smo videli jednog njihovog prijatelja dok su oni bili na vlasti. Tako da moja poruka građanima Srbije da ocenjuju dela, a ne ono što se čuje i ono što govori srpska opozicija u parlamentu i na ulici. Kao Jan Pargof, narodni poslanik i predsjednik gradske organizacije Bugarske socijalističke partije u Sofiji, izjavio je da mu je čast što je imao priliku da se susretne sa Draganom Markovićem Palmom, koga je slušao na kongresu SPS-a u Beogradu. Za mene čest i privilegije. Za mene je čast i privilegija da se srećna lično, da se lično susretnem sa golemija Dragan Marković, sa velikim Draganom Markovićem, kogoto slušah po vreme na kongresa
на Социалистичката партия на Сърбия. Кога съм слушал током конгреса Социалистичка партия Сърбия? На 22 декември миналата година 22... в Сава център. Децембра прошле година в Сава центру. И тогава разбрах, че имаме много общи неща в политиката и в идеите. Тогава съм схватил да имам много заеднички ствари у политици и у идеяма. Тук е момента и да призная, че това, което чух и от него в неговото изказване тогава, и от председателя на Социалистическата партия Ивица Дачич в неговия доклад. Ова е трудно да признам да оно, че съм чул от него и тада председника Социалистическа партия Ивица Дачича. За модерното ляво, кои са измеренията? Относно модерно левици. За конкретните неща, които той в Ягодина е направил за хората. Рече о конкретним стварима, кои он учинил в Ягодина за люде. Които лягат на принципа с грижа за хората. А то е принцип бриге о людима. Ги използвахме и в нашата платформа и програма в местните избори, които наскоро преминах. Ми сме то користили у нашой платформи и програму на локалним изборима, кои су прошли овде. Нашите опоненти намалиха значително резултата си в София. Наши опоненти су значайно сманили своје резултати в София. А ние го увеличихме. А ми сме увечали. И платформата, която представихме, предстои сега да се опитаме да я реализираме, макар и в опозиция, притискайки властта да свършат нещо за хората. А платформа, която сме представили, сега трябва да реализуваме, притискайки власт да ради. Преди изборите имахме една международна конференция. А преизбора имали сме една международна конференция, на която поканихме от балканските столици градоначалници, кметове. На той конференции сме позвали градоначалнике у Софио. И тогава положихме началото на балканска мрежа и, на местните власти. И тогава сме поставили почетък балканска мрежа локалних власти. В рамките на срещата ни днес, в оквиру данашних сусрета, с моя приятел, позволявам си на ти да се обърна към него, Драган. Са моим приятелем дозволявам себе да му се обратим на ти. Говорихме за разширяване на тази мрежа. Ми сме сега причали о разширение от тази мрежа. С други градове, в които такива като него градоначалници. С другим градовима, у коима раде градоначалници као што е он. Marković je svojim domaćinima poklonio medaljone sa grbovima Jagodine i Srbije i zahvalio se na podršci Srbiji i istakao da u Bugarskoj i vlast i opozicija podržavaju evropski put Srbije.